dame i gospodo, molim vas da ustanete, ulazi dekan i promotori. To su profesor dr. Kruno Miličević, prodekan za poslovanje i suradnju gospodarstva. Docent dr. Danijel Topić, prodekan za nastavu i suradnju. Veliko mi je zadovoljstvo što sam se okupio u ovako velikom broju na svečanoj promociji diplomanata Fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek. Kako bismo zajednički mogli obilježiti uspjeh naših studenata, završetak studijskog programa preddiplomskog sveučilišnog studija elektrotehnika, odnosno računarstva. Danas smo ovdje svi zbog njih, pa evo molimo da ih pozdravimo jednim velikim aplauzom. Naš fakultet, Fakultet elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, ove godine proslavlja 42 godine postojanja. Visokoškolska nastava elektrotehnike pokrenuta je davne 1978. godine na malom studiju elektrostrojarstva. Danas je FERIT, suvremeni moderan fakultet koji se kontinuirano razvija u svim podsegmentima svoje djelatnosti. Slobodno možemo reći kako je FERIT danas regionalni lider u području elektrotehnike, računarstva i informacijsko-komunikacijskih tehnologija, te je strateški usmjereno unapređenje izvrsnosti i konkurentnosti u znanosti i istraživanju, stručnim projektima, obrazovanju studenata, tijesnim suradnjom s gospodarstvom i lokalnom zajednicom. Do sada je na našem fakultetu na različitim razinama studij završilo oko 6000 studenata, a iz godine u godinu raste interes maturanata za studije elektrotehnike i računarstva. Trenutno na našem fakultetu studira oko 1800 studenata, a svake godine upisujemo novih 400 najkvalitetnijih studenata. U današnjoj svečanosti promovirat ćemo 69 sveučilišnih prvostupnika inženjera elektrotehnike i informacijske tehnologije. Na prethodnoj promociji promovirali smo 75 sveučilišnih prvostupnika inženjera računarstva. Dragi naši diplomanti, vjerujem kako ste danas sretni jer ste uspješno završili jednu etapu vašeg obrazovanja koja je rezultat ustranog rada i zalaganja tijekom proteklih godina studiranja. Struka koju ste odabrali pruža velike mogućnosti.
ali istovremeno je vrlo zahtjevna i dinamična. I većina od vas je radi daljnjeg vlastitog razvoja i usavršavanja nastavila svoje obrazovanje na diplomskim studijima vašeg fakulteta. Uvjeren sam kako će znanja na diplomskom studiju koje ćete steći proširiti vaše stručne kompetencije, znanje i vještine, što će vas bolje pozicionirati na tržištu rada. Fakultet će vam u tome biti trajna potpora, jer upravo je strateška odrednica našeg fakulteta obrazovanje studenata u uskoj suradnji s gospodarstvom. S tim ciljem naš fakultet je centralno mjesto na našem sveučilištu koje uspješno privlači tvrtke iz Hrvatske, ali i šire. Znači, prilike su tu. Ne morate odlaziti iz Slavonije i Hrvatske kako biste ostvarili uspješnu poslovnu karijeru. Na vama je samo da završite započeti studij i izaberete poslodavca koji će najbolje odgovarati vašim preferencijama i stručnom interesu. Čestitam još jednom na zasluženoj diplomi i želim vam puno uspjeha u daljem studiranju te poslovnom i privatnom životu. I na kraju, ali ne manje važno, želim zahvaliti roditeljima i supružnici, rodbini i prijateljima, svima onima bez čije potpore, odricanja i ljubavi, naši diplomanti ne bi mogli svladati sve one izazove koje sa sobom nosi život, studij i studiranje. Naši diplomanti su svojim radom i zalaganjem na najbolji mogući način opravdali naše i vaše povjerenje. I s pravom možemo na njih danas biti ponosni. Hvala vam lijepo. Pozivam sve učilišnje prvostupnike, inženjeri, elektrotehnike, informacijske tehnologije da ostanu.
Budući da ste oslušali sve predviđene predmete i položili sve propisane ispite na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, Sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, uručit ćemo vam diplome sveučilišnih prvostupnika inženjera elektrotehnike i informacijske tehnologije. Prije toga, pozivam vas da date svečanu prisegu. Da ćete znanja stečena na Fakultetu elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek, teorijskim i praktičnim radom i dalje produbljivati i razvijati i na taj način doprinositi boljitku naše domovine. Da ćete održavati vezu s Fakultetom elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija Osijek i ostati vjerni principima znanosti. Sveučilište Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku priznaje vam akademski naziv Sveučilišni prvostupnik inženjer elektrotehnike i informacijske tehnologije, kao i sva prava koja vam po zakonu pripadaju. Možete sjesti. Sada vam slijedi svečano uručivanje diploma. Ana Babić. Matej Balentović. Stjepan Barišić. Bruno Brkić. Luka Budak. Ivan Bulončić. Kristijan Čvek. Marina Dubravac. Antonio Firić. Ivan Galić. Valentina Gotal. Grahovac. Marin Gregić. Josip Hajda. Domagoj Horvat. Mario Ivanković. Josip Jukić. Božidar Kelala. Mario Klemen. Marko Knežević.
Zvonimir Korman. Daniel Kukić. Dominik Kuric. Branimir Lovrić. Karlo Lucić. Ivan Lukić. Marijan Lukić. Ante Maričić. Karlo Marković. Josip Mesić. Pavao Mihajlović. Marko Mikulić. Dinko Milojević. Miloš Mišljenović. Andreja Nikolić. Kristina Opačak. Marijan Oršović. Josipa Pavić. Ivona Papolja. Luka Paveca. Filip Pilić. Matej Poljarević. Želimir Prhal. Tomislav Protić. Luka Prpić. Valentin Radičević. Nikša Radić.
Emanuel Sabolović. Marko Sertić. Adam Skeleđija. Dario Sokolović. Borna Srb. Lucija Šaravanja. Karlo Šekerija. Marko Špoljević. Vedran Tatarin. Monika Tomkovac. Mateo Uremović. Josip Hušan. Matija Varga. Ivan Bendu. Ivan Vidošić. Finko Viljevac. Petar Vinković. Nina Voloder. Manuel Vrhovac. Ivan Zečević. I Lucija Župan. Postupak promocije sveučilišnih prvostupnika inženjera elektrotehnike i informacijske tehnologije završen. Evo, nakon što smo završili sa ovom svečanom podjelom diploma, pozvao bih predstavnicu diplomanata, kolegicu Valentinu Gotal, da kaže nekoliko riječi. Dekanu, prodekani, roditelji, rodbino, kolege i kolegice, prijatelji i svi prisutni. Hvala što ste došli danas kako bi s nama proslavili završetak jednog poglavlja u našim životima. 3 godine su iza nas.
Tri godine pune uspomena, kojima ćemo se rado vraćati. Neke će nas nasmijati, neke rasplakati. A za neke je potrebno malo više vremena da ih zavolimo. Bilo je trenutaka kada smo se živcirali, bili iscrpljeni nespavanja i sve skupa se čuo kao nemoguća misija. Ali ti trenuci su zapravo bitni, jer smo uvijek imali izbor odustati, ali stojeći danas ovdje svi zajedno dokazi da nismo. Jer smo u tim trenucima spoznali da nam nije svejedno i da smo spremni raditi kako bi došli do cilja, pobijediti svoje vlastite granice i doći do ovdje. Zato je danas dan kada sami se možemo priznati da smo uspjeli zbog sebe, zbog vlastitog truda, volje i rada. Jer često zaboravljamo da nas nitko nije tjerao da učimo, ostajemo duže budni, dolazimo na predavanja, sve je to bio naš odabir. Na tom putu naučili smo mnoge stvari i stekli prijatelje za cijeli život. Razvili smo sebe kao osobu koja zna što želi i da su granice tamo gdje ih mi postavimo. Naučili smo biti tu jedni za druge, imati više razumijevanja i pokušati se staviti na tuđe mjesto, gledati stvari iz šire perspektive, boriti se za sebe, ali i za druge. Naučili smo se snalaziti na prvi pogled teškim situacijama i razmišljati kao inženjeri što službeno danas jesmo. Htjela bih se zahvaliti profesorima i našem fakultetu na trudu i razumijevanju koje su nam pružili, na znanju koje su nam prenijeli, jer učeći razne kolege zapravo smo razvijali način razmišljanja, način pristupa u problemu i pronalazak njegovog rješenja, a to je ono što ostaje trajno. Hvala roditeljima i prijateljima na neizmjernoj ljubavi i strpljenju koju su imali na ovom putu s nama. I za kraj htjela bih reći jednu zanimljivu činjenicu, a to je da ljudsko tijelo zrači snagom od 100 vati. Stoga budemo 100 vati pozitivne energije i primjer da se trudem i radom može uspjeti. Svima vam želim puno sreće u daljnjem školanju i u poslovnom razvoju. Hvala na pažnji. Kako bi ovaj svečani radosni trenutak završio pjesmom, zato će se pobrinuti zbor Hrvatskog pjevačkog društva Lipa. Izvedit će nam tri pjesme svog repertoara, a zborom će ravnati dirigentica Lidija Neznanović. Uspjehu. Mnogima je ovo tek samo prvo poluvrijeme, još se čeka posla.
Mi smo počeli pjevati da vam uveličamo ovu vašu svečanost sa ovim hitovima. Hoćete još neki hit ili da nešto nepoznato pjevamo? Možete tamburaške, možete što god hoćete. Evo, možete birati šta ćete birati. Besplatno je. Nećete ništa. Onda ćemo pjevati jednu pjesmu koja govori, koja je većina pjesama o ljubavi, a ova o tome govori još i o traženju posla, pa vam želim sreću. Some things in life are bad, they can really make you mad. Other things just make you surrenders. When you're dreaming of life's gristle, don't grumble, give a whistle. And this is how things turn out for the best. Always look on the bright side of life. Always look on the bright side of life. Zahvaljujem na prekrasnoj izvedi Hrvatskom pjevačkom društvu Lipa koje nas uvijek ovako veseljava i daje nam nadu, evo prvenstveno našim diplomatima.
želim vam još jednom zahvaliti što ste se okupili u ovako velikom broju, što ste uvećali ovu našu svečanost. Našim diplomatima želim i dalje puno uspjeha u radu, studiranju i svakako u poslovnom životu jednog dana kada se zaposle. Nakon akademske himne Gaudam Sigitur pozivam naše diplomante da zajedno se fotografiramo. Fotografije i video će biti objavljeni na web stranicama fakulteta. Hvala vam lijepo još jednom. Na tri, kako kako.